Ljubite jedni druge, knjiga koja je nastajala 10 godina, sinoć je predstavljena mostarskoj publici. Autor Josip Milić navodi kako je knjiga napisana kao odgovor na teška vremena u kojima živimo. Pa živimo u vremenu beznađa, strahova za budućnost, egzistencijalnih strahova svake vrste, tako da mislim da je potrebno poslati jednu poruku optimizma koju nosi kršćanstvo, jel, to je poruka ljubavi, jer ljubav je neuništiva, ljubav nikad ne umire, ljubav vječno traje. Ljubav je jedino ono što ćemo mi s ovoga svijeta ponijeti na drugi kad se budemo gledali oči u oči s našim gospodinom. Znači, ljubiti se isplati, to je poruka ove knjige, ljubav je jedino ono što trajno ostaje, ljubav je jedino ono što je vječno. U knjizi su prerađena predavanja kandidatima za članstvo molitvene zajednice Most Božje ljubavi iz Mostara, čiji je Milić član od samih početaka. Evo, ja sam te teme obradio, puno čitanja, puno istraživanja, najviše sam se koristio katekizmom Katoličke crkve, Biblijom, zatim spisima svetih papa, najviše Benedikta XVI, jer on stvarno, uistinu, njegovi spisi su nešto što je epohalno, što će ostati za sva vremena. I svjetski priznati karizmati kao što je Emilijan Tardif, koji je 20. stoljeće obilježio kao sveti Pavao 20. stoljeća, evangelizirajući po cijelom svijetu, zatim De Grandes, Rufus i ostali. Jedan od predstavljača knjige bio je biskup monsignor Petar Palić, koji je napisao predgovor za knjigu Ljubite jedni druge, ističući kako je ovo djelo vjernika laika u kojoj autor iznosi svoje poglede i iskustva na temelju svojih spoznaja. Ono što je još važno u cijeloj ovoj priči jest da ta iskustva koja on iznosi, koja je on proživio, vjerujem da mogu pomoći i mnogima drugima koji se možda bore s traženjem, s nekim svojim stavovima o pojedinim pitanjima, bilo da se radi o filozofiji, teologiji ili nekim drugim životnim pitanjima, da mogu negdje pronaći odgovore na svoje pitanja. Ovo je Milićeva 7. knjiga po redu, a nakon Mostara promociju će nastaviti diljem Bosne i Hercegovine i Hrvatske.